of design s potpisom piramide. To je naslov jednog od Šipićevih radova kada je dobio upit iz Srbije od Saše Načfeja, koji vodi istraživanja planine Rtanj u istočnoj Srbiji, istraživanja fenomena planine Rtanj, jer kao što vidite, ova planina ima vrlo zanimljivu formu. Dakle, Rtanj je planina u istočnoj Srbiji, visine 1560 metara, čiji je vrh pravilna trostrana piramida, omjera bridova 1 prema 2 prema 4. Kao geološka formacija, zaista zanimljiv. Nije neuobičajeno da mi imamo u prirodi pravilne oblike, međutim, ovaj oblik je praktički najveća piramida na svijetu. Je li ona nastala prirodnim putem, da li je nju netko drugi formirao, mi to ne znamo. Svakako vidimo da se i ovdje radi o inteligentnom dizajnu. Takozvana Keopsova piramida na platou Gize, njegova primarna funkcija ne bi trebala biti grobnica. O tome ima već dovoljno i popularne i znanstvene i pseudoznanstvene i raznorazne literature. Može se o njoj i o generalno piramidama po svijetu što šta saznati. Pa tako i znamo da je evo, ovaj objekt, malo prije smo spominjali onu mjeru, kraljevski lakat, možemo naći informacije da je u dizajnu ne samo ove piramide, već cijelog platoa Gize, da su sadržane neke prirodne konstante, i pi, i fi, da nam ovaj objekt zajedno sa cijelom tom konfiguracijom na platou govori o drugim prirodnim komponentama, podacima poput volumena zemlje, volumena mjeseca, udaljenosti zemlje od mjeseca. Čak neki kažu da se može iz ovog objekta iščitati i brzina svjetlosti i tako dalje. No, gledajmo ga mi za sada samo kao geometrijsko tijelo, pravilnu piramidu, za koju znamo da su joj stranice usmjerene prema kardinalnim stranama svijeta, istok, zapad, sjever, jug. Vratimo se nazad u onu našu pleadsku matricu. Možemo ponoviti cijelu priču. Dakle, primordijalna kružnica, kako je terminološki zovemo, i linija života, sa svojim pravcima koji prolaze kroz Ošlje, a koji uvezuju zvijezde. Jedan od tih pravaca koji prolazi kroz Ošlje, a vezuje zvijezdu majku Plejone i zvijezdu Maju, prolazi također preko planine Rtanj. Rtanj je istovremeno na meridijanu implementirane zvijezde Merope. Rtanj je na paraleli polovišta tetive Elektra Sterope. Kada spojimo Rtanj i plato Gize, dobit ćemo pravac pod kutem 27.8 spram meridijana. Ovdje iz ovog prikaza vidimo da je meridijan Gize u stvari meridijan polovišta tetive Elektra Sterope. Ovdje vidimo ovo ucrtano slovo N. Aplicirajući, ovo nam je stiglo od kolege Načfeja, aplicirajući pleatsku matricu na morfologiju same planine koja uz svoj piramidalni vrh naziva šiljak ima i još istaknute, nešto niže, ali istaknute vrhove kusak i baba. Dakle, kad se na vrh kusak implementira zvijezda Alkione, na babu zvijezda Elektra, ostali elementi matrice se distribuiraju prema ovako zadanim uvjetima, pa nam sam centar matrice pada na vrh Rtnja. Iz ovoga se
može iščitati čitav niz interesantnih detalja, od kojih se ističe jedan toponim Sečina, koji je sjeo na vertikalnu os matrice i pored kojeg nam prolazi vidimo tetivaste rope Alkione. Naravno i ovdje ćete vidjeti nekakvo odstupanje. Sklon sam vjerovati da u realnom prostoru i u realnoj slici odstupanja i nema. Budući da smo studirali i ovo odstupanje sečine od točke sjecišta tetive steropa Alkione i vertikalne osi. U Srbiji zlatni rez zovu zlatni presek i vidimo da se ovdje nešto sječe. Dakle, osim što nam sječe ova tetiva vertikalnu os, u matematičkoj matrici rotonde mi smo već ustanovili da su nam ove tri kružnice definirane zlatnim rezom, tako što nam je od vanjske do srednje vrijednost 1, a od srednje do unutarnje vrijednost fi. Pa kad taj zlatni rez invertiramo, nama on padne točno na točku sjecišta vertikalne y osi i tetive steropa elektra. I upravo u zoni ovog sjecišta, u implementaciji matrice na Rtanj, mi imamo toponim Sečina. U analizi prostora i u navigaciji, mi ako želimo doći od jedne točke do druge, vrlo nam je praktičan šestar, pa ćemo onda odmjeriti šestarom neku dužinu, pa ćemo u odnosu na tu dužinu mjeriti, multiplicirati, mjeriti udaljenosti. Ovdje na ovom prikazu imamo iscrtane neke elemente plejadske matrice, to je naš pravac Pleione Maja, za koji smo rekli da prolazi preko Ošlja i preko Rtnja. Imamo implementiranu zvijezdu Merope, za koju smo rekli da je na meridijanu Rtnja. I imamo onu točku koju zovemo Tetida, ona je polovište tetive elektra steropa. Dakle, na meridijanu Tetide je Giza, na paraleli Tetide je Rtanj, Rtanj je na meridijanu zvijezde Merope, Rtanj je na pravcu Maja Pleione. I kada ucrtavamo takozvanu kružnicu Rtnja, odnosno ako odmjerimo udaljenost Rtnja od suprotne libijske obale, kao što smo na Ljubi našli da je od Ljube do suprotne libijske obale zlatni rez na paraleli Troje, pa smo tu mogli ucrtati kružnicu Ljube, ovdje nije ucrtana, ali kad je ucrtamo, dakle sa centrom na libijskoj obali, radijusom na Ljubi, ta će nam kružnica proći preko Visokog u Bosni i Hercegovini, preko takozvanog visočkog multisjecišta. Ako po istom principu ucrtamo kružnicu Visokog, dakle na suprotnu libijsku obalu uzmemo centar kružnice, a za radijus uzmemo visočko multisjecište, ta će nam kružnica proći preko Rtnja. Ako ucrtavamo kružnicu Rtnja, dakle na suprotnoj libijskoj obali, to je ova točka crni kružić sa x-om, to nam je dakle centar kružnice Rtnja, a radijus je na samom vrhu Rtnja. Istočna tangenta kružnice Rtnja je ujedno i meridijan polazišta Kadmove osi. Zatim, od Rtnja do implementirane zvijezde Merope, zlatni rez nam je na paraleli Akre. Zatim, od paralele Akre do paralele implementirane zvijezde Merope, zlatni rez nam je paralela Akre. Haifine luke, luke sjeverno od Haife, iz koje križari, dakle zadnje mjesto iz kojeg križari bježe. Dakle, vidimo i ovdje eponimiju. Dakle, vidimo i ovdje kako nam se nazivlje suodnosi
sa naizgled neorganiziranim prostorom I elementima u tom prostoru I kako je sve to skupa geometrijski uvjetovano. Ako uzmemo promjer kružnice Rtnja, dakle od Rtnja do nasuprotne točke dole negdje u saharskim predjelima, zlatni rez tog promjera je paralela Gize. Idemo još malo proći po kružnici Rtnja od same planine na zapad. To nam je ova ljubičasta kružnica. Kružnica Rtnja sječe Kadmovu os, dakle pravac Akra Paris, nešto zapadnije od Mostara na meridijanu Ošlja. Zatim kružnica Rtnja presjeca Talijansku obalu točno na meridijanu Trsata, odnosno meridijanu najsjevernije točke Kvarnerskog zaljeva. I ujedno kružnica Rtnja presjeca pravac Pleione Maja na tom mjestu prema Zlatnom rezu. Ako pogledamo zapadnu tangentu kružnice Rtnja, dakle meridijan zapadne tangente kružnice Rtnja I meridijan Rtnja, između ta dva meridijana, zlatni rez je meridijan Monfalconea 13.31, meridijan najsjevernije točke Jadranskog mora. Ovo bi bilo ukratko, ovo bi bio taj bis o Rtnju, samo kao jedan detalj izdvojen iz cijelog sistema u kojem smo najviše pažnje posvetili Ošlju kao težištu matrice I fenomenima vezanim uz Ošlje I uz objekt koji se nalazi tamo. I mogu vam prikazati evo jednu prekrasnu šumu. Ovo je matematičko utemeljen, geometrijski prikaz, dakle matematički utemeljen Pleiadske matrice. Ovo je prikaz Trojanske matrice, dakle ukoliko nam je ovdje Gibraltar, ovdje Ljuba, ovdje Akra, onda nam se dakle u prostoru stvari distribuiraju Pariz, Troa, Troja, Gaza, Giza, Sabrata I tako čitav niz lokaliteta Cabo da Roca, čitav niz kardinalnih elemenata, bilo prostornih, bilo povijesnih. I ovo je prikaz, na ovom prikazu se radi o integraciji ovih dviju matrica, dakle Trojanske I Pleiadske. Trojanska je onaj pravokutnik, Pleiadska je evo utemeljena na kružnici, dakle matematički međusobno koherentne.